Iza osječkih obrtnika dvije su teške pandemijske godine, a pred njima su izazovi rastuće inflacije i cijene energenata. No unatoč tome, mnogi od njih kroz vlastitu upornost i trud uspjeli su očuvati pa i ojačati vlastite obrte. Među njima je i Sežan Sabo, kojem je danas uručena povelja Udruženja obrtnika Osijek za životno djelo. Iškolovao sam jako puno učenika, neki su danas svoji obrtnici, svoji vlasnici, svoji firma, pozitivno djeluju, samostalni su, tako da vjerujem da je to po tom pitanju. Inače, kontinuirano radimo od 6. mjeseca 96. i do sada, znači bez prekida, voda, plin i grijanje. A diploma za dugogodišnji doprinos razvoju obrtništva uručena je vlasniku obrta Media Ortak Domagoju Šusteru. Ova tvrtka u vlasništvu dvije obitelji, Šuster i Pavković, bavi se reklamom i marketingom. Imamo tu sreću da u gradu Osijeku obrtnici su kralježnica gospodarstva. Stvarno svojim časnim i poštenim radom, a govorim za sve one preko 1700 obrtnika koji plaćaju komorski doprinos i njihove zaposlenike i obitelji, trude se da ovaj grad bude još bolji, da bude više posla, novih zapošljavanja, i ovom prilikom pozivam sve mlade ljude da razmišljaju o obrtničkim strukovnim zanimanjima. Povelje, zahvalnice i priznanja dodijeljeni su i još 10 najzaslužnijih pojedinaca. A dobra suradnja osječkih obrtnika s kolegama iz Vukovara ove godine je ovjenčana službenom poveljom prijateljstva. Vukovar je potpisivao povelju i sa Zagrebom, i sa Splitom, i sa Imotskim, i na moj nagovor predsjednika rekao da potpišem povelju među sebe. Ipak smo mi susjedni udruženja i trebamo ostvariti suradnju i na gospodarskom i na EU fondovima sa našim ljudima koji mogu pomoći razvoju našeg obrtništva u Slavoniji, a i šire. No, unatoč dobrim rezultatima u posljednje vrijeme te porastu njihovog broja, i osječki se obrtnici pripremaju na udar zbog inflacije i poskupljenja energenata. Posebno bi ugroženi mogli biti oni najmanji. Mogu reći da se bojimo jeseni, da će mali obrti neki morat zatvoriti zbog ovog poskupljenja energenata, jer neće se moći platiti ni struju, ni plin, a isto tako i prijevoznici gorivo. Stoga se i u Osječkom udruženju obrtnika nadaju kako će najugroženijima, baš kao za vrijeme pandemije, raznim mjerama pravovremeno pomoći država.